D, L prime. Jel? I ta kockica je sad tu složena, kao što vidite, a na njeno mjesto je došla kockica koja je prije bila tu. Dakle, pokazat ću vam to na nekoliko primjera da biste što bolje shvatili o čemu se zapravo radi i želim vam samo, iako mislim da ste to već sami shvatili, želim vam ukazati na još jednu stvar. Ne postoji algoritam koji će zamijeniti na gornjem redu samo dvije kockice. Dakle, kad god mijenjate dvije rubne kockice, uvijek postoji nekakva nuspojava u tome, da se tako izrazim. U ovom slučaju, koji god vi algoritam gore koristili za permutaciju, uvijek će ove dvije kutne kockice mijenjati mjesta. Dakle, prvi put kad smo složili kockicu, ovu crveno-plavu, ove dvije kutne kockice su zamijenile mjesta. I sad kad smo ponovo napravili, dakle, permutaciju, one su ponovno zamijenile mjesta i došle su, kao što vidite, u složeno stanje, jel? Bijela, narančasta, zelena. Ali to je jako dobro znati na kraju, kad završite sa rubnim kockicama, da li ste imali paran ili neparan broj permutacija. U slučaju da ste imali neparan broj permutacija, vi ćete morati izvršiti algoritam RA, permutaciju R podtipa A, da biste ponovo vratili te kuteve natrag. Jer u slučaju da to ostavite tako nakon što ste složili rubove, dogodit će se to da te dvije kutne kockice neće biti na onim mjestima na kojima ste ih vi zapamtili. Imat će zamijenjena mjesta i definitivno ćete krivo složiti kutne kockice poslije toga. Dakle, idemo sljedeći primjer. Zeleno, smeđa. Zelena mora zamijeniti ovu smeđu ovdje, jer ona dolazi tu. Zelena mora zamijeniti smeđu, a smeđa, ova kockica, mora zamijeniti plavu. Dakle, ovu kockicu moramo dovesti gore. Najlakši potez namještanja u ovom slučaju je double D i left. I radimo te permutaciju. Jel? Dakle, bilo je double D left, idemo left inverted i D. Jel? I ta kockica složena. Sljedeća bi bila smeđe plava. Smeđa mora zamijeniti ovu bijelu kockicu, a plava mora zamijeniti ovu narančastu kockicu. Dakle, ovo je vrlo jednostavan potez namještanja, čak najlakši koji možete dobiti ako ga uopće ima, jel? Bijelu ćemo samo dignuti ovako gore, jel? To bi bilo left. Izvršite permutaciju. I vratimo potez namještanja. Složeno. Sljedeće je bijelo, narančasta. Evo vidite primjer u kojem vam ne treba nikakav potez namještanja. Dakle, bijelo narančasta je već dobro okrenuta, samo je treba prebaciti ovdje. Ovo će vam biti algoritam J permutacija koja će zamijeniti ova dva kuta, jel, ponovo, i ove dvije rubne kockice. Dakle, te dvije mijenjate i ne treba vam nikakav potez namještanja. Jel? Složeno, ona je na pravom mjestu. Sljedeće je zeleno, narančasta. Zelena mora doći naravno ovdje na ovu stranu na mjesto zelene, a narančasta na mjesto bijele. Dakle, zelena mijenja zelenu i pravilan potez je double down inverted i left inverted. Te permutacija. Jel? Vratite natrag potez namještanja i evo, dakle, kocka je bila namjerno tako namještena da se ovo dogodi na kraju. U slučaju kad imate kockicu u privremenoj poziciji koja bi zapravo i trebala biti tu zeleno-bijela, ili nije bitno, može ona biti čak i pravilno složena bijelo-zelena, to je naravno problem, jer ta kockica je na pravom mjestu, a zapravo kocka još nije složena. Sad, kako ćete to napraviti? Ovo je nešto što se u svijetu, slaganje kocke na slijepo zove break into a new cycle, na engleski, ili kako bi mi to doslovno preveli, proboj u novi ciklus. Dakle,
svaka kocka koja je razbrkana na ovaj način slaže se u nekoliko ciklusa. Nekad se dogodi da su ti ciklusi jednostavno razdvojeni jedan od drugoga i onda se dogodi ovo. Dakle, vi morate probiti se u novi ciklus da biste mogli kocku nastaviti slagati dalje. Nekad će vam se to dogoditi jednom, nekad nijednom, nekad 3 puta. Ovisi o tome kako je kocka razbrkana, jel? Dakle, u ovom slučaju mi bi morali zamijeniti ove dvije kockice, jel? Jer su one jedine dvije ostale, ali kad je kocka razbrkana potpuno, vi možete birati koju god želite kockicu. To može biti ova ili ova, svejedno, jel? Zapravo je vaš jedini izbor da li želite zamijeniti s onom kockicom koju ćete najlakše zapamtiti, da se s njom zamijenili, ili da izaberete najjednostavniji potez namještanja. Dakle, zavisi o tome šta želite zapamtiti i što vam je lakše. Ja nemam neko određeno pravilo i mogu napraviti ono što mi se u tom trenutku čini najlakše. Dakle, jednostavno mogu u ovom slučaju zamijeniti te dvije kockice i to je to. Ovo će biti J permutacija, jel, koja mijenja ova dva kuta i ova dva ruba. Dakle, idemo izvršiti u J permutaciju. Jel? I dakle napravili smo, ja koristim algoritam te J permutacije tako da okrenem kocku prvo ovako. Jel? Vi možete koristiti neki drugi algoritam, ali svi ti algoritmi rade jedno te isto, ali ja ga koristim ovako. Dakle, sad smo tu kockicu koja je, dakle, zeleno-bijeli smo izbili sa njene prave pozicije i dobili smo ovu. I sad složimo tu kockicu na pravo njeno mjesto kao i sve druge ostale. Dakle, smeđa mora zamijeniti ovu bijelu jer je to smeđa strana. Jednostavno potez permutacije double left. Jel? Ovo smo ostavili netaknuto, znači to je potez namještanja, pardon. I radimo ponovo J permutaciju koja mijenja ova dva kuta i ova dva ruba. Jel? I vratimo potez namještanja. Jel? Imate složenu rubiku u kocku. To je dakle glavni princip. Vidjeli ste, recimo, u ovom slučaju nam se pogodilo da smo imali paran broj permutacija i zbog toga su nam kutovi došli ponovo na svoje mjesto. U slučaju da se radilo o neparnom broju permutacija, ova dva kuta bi bila zamijenita. I morali bi primijeniti jedan od algoritama, jedini algoritam, RA permutacija, koja zapravo to rješava. Jel? Evo, to bi vam bio način na koji se slažu rubne kockice. U sljedećem dijelu ću vam pokazati kako se slažu kutne kockice i radi se o manje više o istoj stvari uz neke promjene, jel? Mi ćemo morati imati novu privremenu poziciju jer sad radimo kuteve, jel? To ne može biti sad za kuteve privremena pozicija. Privremena pozicija će biti ovdje, dakle na gornjoj strani zadnja lijeva kockica. Dakle, to će biti. I šta sam još želio reći, broj ciklusa, dakle, početnici se često zbune jer misle da je taj proboj u novi ciklus lagano izbjeći zapravo i da ga je uopće moguće izbjeći. Moram vam reći da to nije istina. Dakle, radi se o tome da broj ciklusa ne možete promijeniti. Ukoliko ima 2 ili 3 ciklusa, ali nije bitno već koliko, taj broj je definitivno taj i promijeniti ga ne možete. Jedino što vi možete zapravo napraviti je da odlučite kada ćete ići u proboj novog ciklusa. Zato ja najčešće odlučim se za ostavljanje proboja u novi ciklus tek na kraju slaganja rubova, jer tada mi je nekako iz nekog razloga najlakše zapamtiti jer su ostale vjerojatno 2 ili samo 3 nesložene kockice. Znači, pa preporučujem isto tako to i vama, ali želim isto tako reći da taj, dakle, proboj u novi ciklus je malo nezgodno u početku zapamtiti jer jednostavno zaboravite s kojom ste kockicom ovu rubnu zamijenili. Dakle, ali to dolazi samo sa vježbom i sa ničim drugim, jel? I nakon nekog vremena to vam neće uopće biti problem napraviti. I to je to, pogledajte sljedeći dio videa u kojem ću objasniti kako riješiti kuteve.